Dobro večer i dobrodošli u nogometni centar Šalata ovdje na Velesajmu, gdje smo došli do same završnice Staropramen kupa. Za nekoliko trenutaka krenut će dvoboj za treće mjesto između CB Dobermana i CB Ivac. Sastavi ekipa su sljedeći: za CB Ivac na vratima je Miroslav Fabijan, tu su Tomislav Fabek s brojem 7, Tihomir Sopić s brojem 4, Zvonimir Vlak s brojem 3, Pavao Fabek s brojem 9, Nikica Brujić s brojem 10, Željko Štulec s brojem 9, te Neno Budišćak s brojem 2. Voditelj ekipe je Tomislav Jakopec. S druge strane, momčad CB Dobermana danas igra u sljedećem sastavu: na vratima Ivan Pavlić s brojem 14, Marko Pavlović s brojem 55, Davor Kanjuh s brojem 8, Mario Skorin s brojem 7, Adel El Salek s brojem 77, Dario Šestić s brojem 19, Tomislav Šušković s brojem 9, Marcel Ladan, ispričavam se, s brojem 47, Marcel Ladan, te voditelj Juraj Bedeković. Ovo je uvertira velikom finalu koje će slijediti nakon ovog dvoboja, u kojem će se susreti Cafe Bar Lila i Demi Jeans Teatro Sokol. No o tome više kada dođe na red taj susret. Sad ćemo se posvetiti dvoboju za treće mjesto između Cafe Bar Dobermana i Cafe Bar Ivca. Out će biti za momčad Ivca. Lopta se spušta prema Brujiću. Nazad do Štuleca. Igra se 2x20, vrijeme se ne zaustavlja. Igra se naravno na akumulirane prekršaje. Ukoliko neka momčad napravi 5 akumuliranih prekršaja u jednom poluvremenu, svaki sljedeći bit će kažnjen s udarcem sa 10 metara. No vidjet ćemo hoće li uopće doći do takve situacije ili će proteći ovaj dvoboj u fair i korektnoj borbi. Bio je to pokušaj da se lopta gurne prema igraču Cafe Bara Ivca, no ništa od toga. Izgubio je loptu i velika prilika je to za momčad Ivca, ali ništa od toga. Doberman, Saleh, kombiniraju igrači Dobermana u svojoj polovici. I pokušaj iz daleka za momčad Ivca, to je bio igrač sa brojem 7, Tomislav Fabek, no odlična reakcija Ivana Pavlića na vratima Cafe Bar Doberman. Pokušao je Štulec, kontra za momčad Dobermana, usporili su akciju. Saleh prema Kanjuhu, lopta je kod Skorina, pokušaj Skorina, no ništa od toga, lopta odlazi malo pored desne vratnice vratara Miroslava Fabijana. Fabijan, kombiniraju iza, pokušaju oduzeti loptu Šušković, no ništa od toga. Opet lopta lagano kod Fabijana. Igra se po 5+1 pravilima kakvima se igra i naš najveći malo nogometni turnir Kutija Šibica. Inače ovo je uvertira u Kutiju Šibicu koja je započela prije nekoliko dana, ušla je u drugo kolo. No lopta je kod Skorina. Skorin prema Šuškoviću, no odlično opet se postavio Fabijan. Kontra Ivca s druge strane. Odigrao je to Brujić. Lopta se opet vratila do Brujića. Štulec uspio smiriti loptu i izborio je samo out za svoju ekipu. Izvešće to Nikica Brujić. Ipak neće Brujić, prepustio je loptu igraču s brojem 9, Pavao Fabeku. Vlak prema Fabijanu nazad. Pokušavaju igrači Ivca izvuć momča Dobermana van svoje polovice. Uspjelo im u tome. Brujić je pokušao iznuditi prekršaj, no kažu sudci da nije bilo faula, igra se nastavlja. Biće to lopta za Doberman. Lopta je kod Pavlovića. Pavlović prema El Salehu,
nazad do Pavlovića. Skorin. Skorin i Štulec. Lopta je izašla izvan granica terena i bit će aut za momčad Ivca. Bio je to duel Štulec. Skorin koji će moći gledno gledati puno u ovom dvoboju. Mario Skorin, bivši igrač velikog nogometa. Promijenio je mnoge klubove, a sad ga vidimo u dresu Kafe bara Dobermana. Lopta prema Štulecu, ali opet Skorin ispred njega. I lopta je bila kod vratara Pavlića. Pavlović. Izgubio loptu, ali je došao do Saleha. Šušković. Šušković. Ništa od toga. Čeka se odluka sudaca, kažu suci, ipak bit će to samo ubacivanje rukom za Miroslava Fabijana. Lopta prema Šuškoviću. Odlična obrana Fabijana, bio je to odličan udarac Šuškovića sa desne strane, no odlična reakcija vratara Miroslava Fabijana. Rezultat nakon 5,5 minuta igre i dalje 0-0. Šušković. Lopta se vraća do Pavlovića, koji to vraća do Pavlića. Šušković. Odlično se okrenuo i izborio korner za svoju ekipu. Vidimo u igri ušao igra sa brojem 77 u momčadi Dobermana, Dario Šestić, igrač aktualnog prvaka hrvatskog malom nogometu Nacionala. Šestić. Lopta Brujiću, ali odlična reakcija Pavlića koji je na vrijeme istrčao sa vrata i otklonio ovu opasnost. Kanjuh do Šuškovića, no bit će to out za Ivac. Vidimo sada, Skorin je preuzeo Brujića, a Šestić prati u stopu Štuleca, najopasnijeg igrača Ivca. Skorin, odličan udarac Skorina. Šestić mu je bio sam, no Mario Skorin se odlučio na udarac koji je obranio. No evo ga, gol iz kornera. Odlična akcija Šestića koji je pronašao Tomislava Šuškovića koji u 7. minuti utakmice dovodi Doberman u vodstvo 1-0. Brzo je izveden korner nakon udarca Skorina. Šestić je odigrao za Šuškovića koji je neobranjivo pogodio mrežu Miroslava Fabijana. Malo je zaiskrilo na terenu između Budišćaka i El Saleha. Saleh. Lopta do Kanjuha. El Saleh. Skorin do Pavlića. Leteće izmjene su naravno u malom nogometu. Skorina je sad upravo zamijenio Marcel Ladan. Ladan. Prvi dodir lopte iz Ladana i pogađa Fabijana koji je odlično zaustavio ovaj udarac na prvoj stativi. Ladan čim je ušao, opasno je zaprijetio vratima Kafe bar Ivac, no Fabijan je ovaj put bio uspješni. Štulec do Budišćaka. El Saleh pokušao izboriti korner, no na kraju je samo lopta za vratara Fabijana. Vlak do Štuleca. Štulec sam kroz trojicu. Kažu suci bez prekršaja da Saleh uzima tu loptu. Ladan do Saleha. Lopta kod Šestića. Ladan. Evo Saleh. Kombinira momčad Dobermana koja ima nakon nešto manje od 9 minuta igre vodstvo od 1-0. Strelac je bio Šušković. Budišćak. Lopta kod Pavla Fabeka. I bit će to samo out za momčad Ivca. Treba spomenuti da ovaj prijenos su vam omogućili nogometni centar Šalata, organizator ovog turnira, i Meteora produkcija.
Staro Prame Kup, znači u samoj završnici ostaje još samo ovaj dvoboj i veliko finale između Demi Jeansa i Teatro Sokol i Cafe Bar Lila. No, vratio sam i dvoboju za treće mjesto. Pobjednik će dobiti 2000 kuna, a poraženi će otići praznih ruku nadomak bilo kakvoj novčanoj nagradi. No, vidjet ćemo kako će se završiti. Tekar je iza nas pola prvog poluvremena ovog dvoboja. Igra se dva puta po 20 minuta. Štulec do Fabijana. Vlak pronašao je Budišćaka. Lopta opet lagano do Fabijana. Puno križanja u momčadi Cafe Bara Ivica. Štulec do Fabijana opet traže pukotinu u obrani. Pokušao je dugom loptom, no bio je to loš pokušaj. Kanjuh do Ladana, opet Kanjuh. Adel El Saleh sam među četvoricom. Uspio je zadržati loptu. Ladin pokušava petom, no Štulec samo pokušao iznuditi prekršaj, no ništa od toga. Kanjuh prema El Salehu. Štulec. Povratna lopta do Fabeka. Izlazi prvi put Štulec u ekipi. Ruka je bila igrača Dobermana, bit će to prilika i slobodnog udarca da ugroze vrata Dobermana igrači Ivca. Vidjet ćemo šta će se odlučiti. Pavlić postavlja živi zid. Direktni slobodni udarac i prvi akumulirani prekršaj na utakmici. Iza nas je 11 minuta igre, vidjet ćemo šta će napraviti Ivac. I odlična obrana Pavlića, dobro se postavio. Evo Saleh prema Šestiću. Šestić 1-1 i promašuje okvir gola. Šestić ostaje 1-0 nakon 11 minuta igre. Bila je to prilika iz brze kontre, ali ništa od toga. Vlak. Opet Dario Šestić odlično blokira. Lopta je do kod El Saleha. Pavlović. Kombiniraju igrači Dobermana, vrte se do Kanjuha. Ladan. Nudi se u sredini Pavlović, što je odlično primijetio Ladan. Iz prve je pokušao pronaći Kanjuha, no je izgubljena je lopta. Prilika je bila to za Brujića, no prekomplicirao se i lopta je samo u rukama Ivana Pavlića. Pavlić dugom loptom traži Šestića, koji je uspio zaustaviti u terenu i osvojio u kombinaciji sa El Salehom. No, lopta ide do Pavlovića, te do Pavlića na golu. Pavlić dugom loptom prema El Salehu, ali ništa od toga. Budišćak, Vlak, Brujić opet do Budišćaka. Kanjuh je uspio doći do lopte ispred Sopića. Duga lopta prema Pavloviću. Pavlović se uspješno okrenuo i gol! Odlična asistencija Marka Pavlovića za Skorina, koji pogađa u bliži kut za vodstvo 2-0 nakon 13 minuta igre. Mario Skorin povećava za 2-0 za Doberman, koji je bio i puno bolji u prvih 13 minuta utakmice i zasluženo vodi 2-0. Vidjet ćemo može li se Ivac vratiti iz ovog deficita nakon 13 minuta igre. Rezultat je 2-0 za Cafe Bar Doberman, strijelci Šušković i Skorin. Ladan je blokirao ovaj pokušaj Fabeka. Dva su Fabeka u momčadi Ivca, s brojem 7 Tomislav Fabek i s brojem 9 Pavao Fabek. A u igru se vratio strijelac prvog gola Tomislav Šušković. Pavlović nije uspio zaustaviti loptu u terenu. Štulec. Odlično se Pavlović vratio. Kanjuh. Prejaka lopta Kanjuha za Šuškovića i bit će to samo aut koji su brzo izveli lopte, lopta kod Fabijana. Štulec. Visoko pritišću igrači Dobermana, pokušavaju osvojiti loptu pritiskom na vratara.
Marcel je to uspio, Pavlović. I odlično se postavio Fabian. I bit će to samo još jedan korner za momča Dobermana iz prvog kornera na utakmici. Odlična akcija, Šestić je pronašao Šuškovića za 1-0. A sada prilika iz kontra za Kafe Bar Ivac. Brujić traži korner da je Šušković dirao, ali kažu suci da nema ništa od toga. Biće samo lopta za Pavlića. Vidjet ćemo šta Tomislav Kopec, svojitelj Ivca, ima u rukavu spremljeno za ovu situaciju. Šušković izborio je samo aut. Bilo je malo dvojbe među sucima. Presudio je onaj daljnji sudac koji je rekao da je lopta za Ivac. Pavlović vratio je do Pavlića. Skorin, ispred njega je Štulec. Pavlović do Kanjuha. Kanjuh igra prema Šuškoviću. Kanjuh u duelu sa Fabekom. Opet prema Šuškoviću. Lopta na kraju kod Fabeka. Kanjuh, Skorin. Presječena lopta, ali Skorin opet uspio ispraviti tu svoju grešku, ali bit će samo out na kraju za momčad Ivca. Pokušali su iznuditi isključenje, no ništa od toga. Vratili su suci na mjesto gdje je lopta izašla van terena i ušli smo u posljednjih 5 minuta prvog poluvremena. Šušković i oglasio se sudac. Štulec napravio faul nad Šuškovićem. I bit će to direktni udarac za momčad Dobermana u polovici Ivca. Kanjuh će to izvesti. Štulec je samo u živom zidu. Fabian ga je postavio. Tražili su 5 metara, iako se ovo čini manje od 5 metara. Prilika za Kanjuh. Odlična obrana Fabiana. A El Saleh nije uspio odbijanac pospremiti u mrežu. Oglasio se sudac opet za daljnje strane. 3,5 minute do kraja prvog poluvremena. Doberman, Ivac 2:0. Skorin i Šušković strijelci za Doberman. U borbi za treće mjesto na Staro Pramen kupu. Fabian. Lopta je kod Fabeka. Štulec. Fabian dugom loptom će, ili ipak ništa duge lopte. Tomislav Fabek pronašao je Štuleca. Štulec i Skorin. Štulec i Skorin. Kažu suci ništa od toga. Ništa od toga. Lopta prema Ladanu. I odlično se snašla obrambeni igrač Ivca koji je u suradnji sa vratarom Fabijanom uspio zaustaviti ovu opasnost. Ladan je išao sam prema njemu, no uspjeli su igrači Ivca to zaustaviti. Brujić do Fabijana. Vlak. Fabian. Pritiče ga Kanjuh. Izgubljena lopta. Ladan za rolo je golmana i previše tražio od ovoga. I lopta mu je na kraju izašla. Nije bio to ispričan sa Ladan, to je bio Šušković. Previše je tražio. I na kraju je to lopta za Ivac. Do kraja je 2 minute i 15 sekundi do kraja drugog poluvremena. A ovo je jedan od grubljih prekršaja El Saleha. Četvrti u poluvremenu. 2 minute do kraja prvog poluvremena, rezultat 2:0 za Dobermana. A okolim akumuliranim prekršajima Doberman ih ima 4. S druge strane CB Ivac ima samo 1. Fabian. Brujić. Tražili su igrači Dobermana igranje rukom, no suci su ostali njemi. Vidimo da je Tomislav Jakopec na samoj out liniji. I peti akumulirani prekršaj. Peti na utakmici. Svaki sljedeći bit će kažen udarcem sa 6 metara. Vidjet ćemo hoće li suci promijeniti kriterije. Kaže sudac. Hoće li ovdje biti isključenja za Fabeka? Štulec i Fabek. I Pavo i Tomislav Fabek oko suca su i Nikica Brujić. Pokušavamo objašnjavati da je lopta po njihovom za Ivac, no sudac je ostao pri svojoj odluci. Biće to
Lopta za Kafe Bar Doben. Šušković se pokušao zagraditi. Zadnja minuta prvog poluvremena. Brujić. Fabek. Prema Štulecu koji pada ništa od prekršaja, kažu suci. Šušković. Opet povicina suca koji kaže da je lopta ostala unutar granica igrališta. Sudac Spike ostaje iza svoje odluke na našoj daljnjoj strani. 33 sekunde su do kraja prvog poluvremena. Biće out za Kafe Bar Doberman. Ide polako po loptu. Dario Šestić otišao na drugi teren. Do kraja 33 sekunde vrijeme na semaforu stoji. A rezultat je također nepromijenjen golovima Šuškovića iz Korina. Kafe Bar Doberman vodi 2:0. 33 sekunde prije kraja prvog poluvremena. Još uvijek traje rasprava tamo između. Fabijan. Ušli smo u zadnjih 30 sekundi. Štulec. Fabek. Prema Brujiću. Brujić. Brujić ispred njega je Šušković. Fabek do vlaka. Prema Štulec je to bilo odigrano, na loptu je otišla u goal out. Tri sekunde do kraja. I isteklo je prvo poluvrijeme. Rezultat nakon prvih 20 minuta je 2:0 za Kafe Bar Doberman. Strelci su bili Mario Skorin i Tomislav Šušković. Slijedi kratka pauza. A uskoro se vraćamo na drugo poluvrijeme ovog današnjeg dvoboja. Rezultat 2:0 u borbi za treće mjesto. Kratki odmor i nakon toga vraćamo se u nogometni centar Šalata na raspored dvoboja za treće mjesto. Evo, cijeni gledatelji, vraćamo se na drugo poluvrijeme dvoboja za treće mjesto na Staro Pramen kupu između Kafe Bara Ivac i Kafe Bara Doberman. Nakon prvih 20 minuta Doberman je u prednosti od 2:0 golovima Šuškovića i Skorina. Vidjet ćemo može li se Ivac vratiti u utakmicu i osvojiti treće mjesto na Starom Pramen kupu. Naravno, ukoliko nakon i drugih 20 minuta rezultat bude izjednačen, pristupit će se izvođenju penala. No, daleko je od toga za Ivac koji se nalazi u drugom poluvremenu u minusu od 2 gola. Štulec. Štulec protiv Vladana. Puno se više očekivalo od Tomislava i Pava Fabeka, no ništa od njih se nije vidjelo u prvom poluvremenu. Pavlović, Vlak. Vlak mu je oduzeo loptu, no Pavlović ispravio svoju grešku i bit će to samo out za momča Dobrmana. Pavlović će izvesti prema Skorinu. Skorin danas odličan. Zabio je gol. A prije prvog kornera je upravo on izborio taj korner. Ladan prema Pavloviću, prema El Salehu. Ladan, ljevak, namješta se. Lopta je bila gurnuta prema El Salehu koji je pokušao pronaći provatnom loptom, no odlično je reagirala ovaj put momčad Ivca. I bit će to samo out za Darija Šestića koji traži da mu se igrači pomaknu na 5 metara. Vidjet ćemo, priprema Skorin blok za El Saleha. Vidimo, drže se za ruke. No ipak prema Pavloviću sve odigrano. Fabek prema Brujiću. No odlično je Šestić presjekao to dodavanje. Biće out u 22. minuti utakmice. U kojoj Doberman vodi 2:0. Vidjeli smo pred krajem prvog poluvremena. Bilo se malo zažestilo prema sucu Pajku. No početkom drugog poluvremena tenzije su smirene. Lopta je kod Štuleca. Štulec prema Fabijanu. Vlak, Fabijan, pokušavaju izvući odlično organiziranu obranu Dobermana da se pronađe rupa ili neka pukotina u zadnjoj liniji. Brujić je došao do opte ispred Ladana. Fabek,
Samo pogađa Šestića, u bloku vidjeli smo tu Vlak širi ruke ispred našeg komentatorskog mjesta. I na kraju samo Pavo Fabek vraća vrataru Brujić. Lopta je pa došla do Vlaka. Vlak ispred njega je ladan i bit će to samo out za momča Dobermana. Vlak je precijenio malo svoje mogućnosti. Vidjet ćemo, Skorin izvodi prema Pavloviću koji kaže da ne može stići do ove lopte i kreće novi napad za momčad Ivca. Fabek prema Brujiću. Brujić pokušaj duplo kvasa, odlično to pročitao Dario Šestić i bit će to samo out na ovoj desnoj strani za momčad Ivca. Fabek do drugog Fabeka i odlična reakcija Pavlića koji je bio pokriven, ali uspio ukrotiti ovu loptu. Ladan traži prema Šestiću. Fabijan se malo zaigrao prema Tomislavu Fabeku koji opet vraća do vratara Fabijana. Brujić ispred njega, Skorin i prilika je za kontru. Pavlović malo pored gola prolazi. Nakon što je Skorin presjekao ovu loptu, bila je to prilika. 2:1 su išli igrači Dobermana, no pokušao je sam to riješiti Marko Pavlović, no bio je neprecizan, vratara Fabijana je svado, ali nije pogodio okvir gola. Ladan, sam između dvojice, uspio odigrati za Pavlovića, koji vraća sve to do vratara Pavlića. Štulec stišće tu, ali ništa od toga. Saleh, Pavlović. Sve do Skorina iza. Evo Saleh. I gubi loptu Pavlović. Fabek. Fabek protiv Vladana. I kaže sudac Pajk, ovaj put bez povika od momčadi Ivca, da je to lopta za Doberman. Adel Saleh vraća do Vladana, ali Vlak to presjeća. No isto mjerom su se iskupili igrači Ivca. Biće to samo out za Vlaka. Štulec propušta loptu do Fabeka. Fabijan, moramo očekivati da će Ivac preuzeti malo više rizika u drugom poluvremenu. 25 minuta je iza nas, a rezultat je iznimno nepovoljan za njih. Gube 2:0 golovima Skorina i Šuškovića. Ušao je u igru Davor Kanjuh. Krenuo je prema toj lopti, no ipak će to izvesti Mario Skorin. Kanjuh visoko iznad gola, loš pokušaj je to bio. Fabek presjekuje to Pavlović. Šušković. Lopta je kod Vlaka, kod jednog od braće Fabek. Duga lopta prema Brujiću koji je uspio smiriti, no nikomu ne se ne priključio u napadu, čekalo se Štuleca, no on se tek nakrado priključio. Fabek, do Fabeka. Vlak iz okreta i pogađa Pavlića koji se odlično poksavio i bit će to samo out za momčad Ivca. Izvešće to s brojem 9, Pavao Fabek. Pomiče Pajk na 5 metara. I kaže da prednost nije iskorištena i faul prvi u drugom poluvremena. Ostao je Vlak koji se diže, evo pridiže se Vlak. Nema potrebe za zaustavljanjem vremena. Postavlja se zid na propisanih 5 metara udaljenosti. Brujić i Štulec su tu. Lopta prema Štulecu. Pavlić brani i lopta izlazi izvan igrališta. Opet prilika za Brujića da je vratio u igru. Štulec propušta loptu do vratara Miroslava Fabijana. Štulec. Štulec protiv Vladana. Ipak ide sve nazad do Fabijana. Brujić se nudi u sredini. Izlači se na bok. Preuzeli su, kao što vidimo, više rizika. Opet Fabijan. Još jednom Pavlić uz male poteškoće hvata ovu loptu. I
odbija i ovaj napad Ivca, već je lopta kod Marka Pavlovića do Skorina. Skorin pogađa zaštitnu mrežu na vrhu Velesanskog paviljona, što je znak da je lopta napustila granice igrališta i prilika je za Fabijan da pokrene novi napad Ivca. Do kraja utakmice nešto manje od 13 minuta. Kafe bar Dobrman, kafe bar Ivac, 2:0. Fabijan. Fabek. Vratio se Štulec iza. Lopta prema Brujiću, no presjekao je to Kanjuh. Pavlović vidio je Šuškovića, no odlično je se vlak snašao i presjekao ovo dodavanje. Kanjuh prema Šuškoviću, odlično se okreće Šušković. Pavlović pokušava 1-1 protiv Fabeka, kažu suci da je zaustavljen prekršajem. Opet povici Tomislava Fabeka prema sucu Pajka, koji je dosudio prekršaj prvi u drugom poluvremenu za momčad Ivca. Sav Žišo napustio igralište, pa ispričavamo se, Tomislav Fabek, ušao je Neno Budišćak s brojem 2. Ladan, kaže sudac Pajk da je to bio prekršaj. Blok koji je viđen bio je nedozvoljen i drugi akumulirani prekršaj na utakmici drugom poluvremenu za momčad Dobermana. Štulec, ispred njega je Pavlović, odigrano kratko s Budišćakom do Fabeka koji i on pogađa zaštitnu mrežu i bit će out za momčad Dobermana, koja 11 minuta prije kraja utakmice ima prednost od 2:0 protiv kafe bara Ivca. Vidimo da se sada na službenom semaforu pojavio drugi akumulirani prekršaj. Pavlović, Šušković pokušao gurnut prema Skorinu, ali nije uspio. Fabek, lopta je kod Kanjoha. Zaustavljena igra, ostao je Šušković. Dobio je jedan nezgodan udarac. U potkoljenicu ostao je ležati. No pridignut će se Tomislav Šušković jako brzo i nastavit će se dvoboj za trećim mjestom. Do kraja je 10,5 minuta. Lopta je vraćena igračima Dobrmana do vratara Pavlića. Pavlić, Šušković, Šestić, opet do Pavlića, pritišće Pavlića Fabek i pušta Štulec da to ode u goal out. Štulec, lopta je kod Fabijana. Ušli smo u posljednjih 10 minuta dvoboja. Ivac je u zaostatku od 2 protiv Dobermana u borbi za treće mjesto na Staropramen kupu. Pobjednik ovog dvoboja bit će bogatiji za 2000 kuna, što je utješna nagrada. I jedna i druga momčad su se vidjeli u velikom finalu, no tamo ćemo za otprilike 20 minuta gledati dvoboj kafe bara Li La i Demi Jeans Teatro Sokol. Dvije odlične zagrebačke malo nogometne ekipe od kojih se puno očekuje i na kutiji Šibica i na svim ostalim turnirima koji se tokom ove zime igraju diljem kontinentalne Hrvatske. Vidjet ćemo ko će u njihovom prvom međusobnom dvoboju ove godine izaći uspješni, hoće li to biti kafe bar Lila ili Demi Jeans Teatro Sokol. No prilika je tu za Šuškovića koji pogađa samo vlaka u bloku i bit će korner. Nova opasnost za momčad Ivca. Sjetimo se u prvom poluvremenu, upravo je Šušković nakon kornera je zabio gol za 1:0. Aj, opet, korner je bio koban i 3:0. Strijelac Tomislav Šušković na asistenciju El Saleha. Opet korner i opet problemi za kafe bar Ivac, koji se manje od 9 minuta prije kraja nalaze u vrlo teškom položaju, gube 3:0. I morat će napraviti jedan mali sportski podvig ukoliko žele osvojiti treće mjesto. A kako igraju, to se čini miljama i miljama daleko. Puštaju golmana da igraju sad momčad Dobermana. Nema žurbe. Vlak i gol!
Odlično je Fabijan dugom loptom pronašao Zvonimira Vlaka koji provlači to ispod nogu Pavlića i vraća svoju momčad odmah u igru. 3-1, nešto više od 8 minuta do kraja dvoboja. Pavlić izbacuje to u aut, lopta je za Fabeka. Fabijan malo korpulentnije uspio stići ovu loptu, koji polako kreće u novi napad. Lopta je kod Štuleca koji vraća opet Fabijanu, nije mu se niko otvorio na boku kada je primio kao pivot loptu. Šestić, Vlak i Kanjuh to izbacuje u aut. Brujić pokušuje pronaći Vlaka, Kanjuh. Odlično odigrano petom, Šestić za Kanjuha. Na drugoj strani El Saleh. Prekršaj Budišćaka. Profesionalni prekršaj, izvukao se bez 2 minute za ovaj faul nad El Salehom koji je imao otvoren put prema golu. Drugi je to prekršaj za momčad Kafe bara Ivac. Vidjet ćemo šta će Kanjuk napraviti iz ovog pokušaja. Desno mu je Skorin, lijevo Šestić. Pokriven je Šestić od Štuleca. Šušković drži stativu, a Saleh je izvučen malo lijevo. Kanjuh. Odličan udarac Kanjuha za 4-1. Davor Kanjuh neobranjivo u sami ugao, gornji ugao u rašljeg vratara Fabijana koji je bio nemoćan. 4-1, 6,5 minuta do kraja dvoboja. Ušao u igru i Tihomir Sopić. Fabijan Štulec do Vlaka. Vlak ispred njega je El Saleh, lopta je do Fabijana. Fabijan Štulec, izvučajam se, to je bio Sopić do Suleca. Fabijan, ispred njega je Skorin. Vlak, Budišćak, Štulec. Puno prostora za Fabijana. Kanjuh prema Šestiću. Šušković, Pavlić pušta loptu. Nisu se razumjeli Šestić i Pavlić, donedavni su igrači u nacionalu. A lopta za Štuleca koji odlično pokušava izdaleka, no nije pogodio metu. 5,5 minuta do kraja, Pavlović. Pavlović zakomplicirao situaciju, no uspio se izvući. I lopta je kod Darija Šestića, nigdje se ne žuri sad igračima Dobermana. Nešto više od 5 minuta do kraja dvoboja, imaju prednost od 3 gola. Koju će, kako igraju i kako izgledu na trenu, jako, jako teško izgubiti. Od noge El Saleha u aut. Strilac jedinog gola za Ivac, Vlak do Budišćaka. Brujić. Brujić. Lopta do Fabijana. Oglasili su se suci. Treći prekršaj u drugom poluvremenu El Saleha. Loptu će uzeti Štulec, ponajbolji igrač Kafe bara Ivca, inače igrač udarnika, ispričavam se, stupnika. Poznat je po topovskom udarcu. Hoćemo li vidjeti uzrac ove strane? Štulec pogađa samo Šuškovića u živom zidu. Brujić, lopte do Fabijana. Vlak, Pavlović, uspio je Pavlović do Ladana. Štulec, Pavlović, stiže ga Budišćak, zaustavio je loptu. Pavlović dolazi Šestić s lijeve strane, no na kraju uspjelo je na kraju to očistiti momča Divca. Bit će to samo out za Kafe bar Doberman. 3,5 minute prije kraja dvoboja. 4-1 vodi Doberman i na pragu su osvajanja 3. mjesta na Staro Pramen kupu u Ladan. Šestić. Odlična finta Šestića na lijevu nogu, ali pogađa Fabijana koji mu je odlično zatvorio kut. Budišćak. Vlak.
pritisnuli su sada Fabijana koji je izgubio loptu. Pavlović, Kanjuh, Šušković do Kanjuha koji vidi Šestića. Šušković, prilika za još jedan gol Šuškovića, hat-trick mu je bio nadomak. No, odlično je to blokirao Tihomir Sopić i bit će korner za momčad Kafe Bar Dobermana. Dva gola su postigli iz kornera, što znači da im to danas odlično leži. A pogađa samo Štuleca u bloku Pavlovića. Do kraja dvoboja je nešto više od 2,5 minute. Traži 5 metara Pavlović, čeka će se znak suca Pajka. Sudac Pajk je dao i Kanjuk je pogodio blok i bit će to samo još jedno ubacivanje sa strane nogom za momčad Dobermana kojima se apsolutno više nigdje ne žuri. 2,5 minute prije kraja dvoboja imaju 3 gola prednosti i stvarno će trebati sportsko čudo da se momčad Ivca vrati u dvoboj. Još jedan korner, Štulec je blokirao ovo dodavanje, ali lopta je napustila granice igrališta. Pavlović pogađa Štuleca i još jedan aut. Vrijeme radi sad za Kafe Bar Doberman. Ušli smo u posljednje 2 minute dvoboja s prednosti Dobermana 4:1. Kanjuh. Ladan je uspio progurati loptu do Šestića. No, Fabijan je u dvoboju sa Šestićem. Umalo mu je Šestić oteo loptu. No, bit će to samo opet lopta za Fabijana i opet Šestić ga pritišće i ništa od toga. Brujić, Štulec prema Sopiću koji održava Budišćaka i na kraju je to samo out za momčad Kafe Bara Doberman. Bližimo se kraju utakmice, nešto više od minute. I Kafe Bar Doberman ima odličnu poziciju da osvoji 3. mjesto. Kanjuh, Šestić, polako prema Pavloviću. Šušković pronalazi Kanjuha koji polako to sve vraća do Pavlića. 45 sekundi do kraja dvoboja. Možemo reći da je Kafe Bar Doberman osvojio 3. mjesto na Staropramen kupu. A prijenos dvoboja za 3. mjesto i finala omogućava mi nogometni centar Šalata i Meteora produkcija. Štulecov udarac odlazi pored vratiju. A Šušković priznaje da je on dirao ovu loptu. I bit će 20 sekundi prije kraja korner za Ivac. Kanjuk je za aut, ušli smo u posljednjih 10 sekundi dvoboja. 5 sekundi, gotov je dvoboj. Golman Fabijan predaje loptu i kraj 4:1. Doberman osvaja 3. mjesto. Za nekoliko trenutaka bit ćemo sa igračima za prve izjave nakon ovog dvoboja. Evo ga, s nama je Tomislav Šuško, strelac 2 gola. Uspjeli ste doći do 3. mjesta, ono malo zadovoljstvo na kraju, ako se vjerojatno se htjeli igrati ovo veliko finale koje slijedi. Pa naravno, htjeli smo, svaka ekipa uvijek hoće igrati u finalu, svako bi htio pobijediti, naravno. Jučer smo imali tešku utakmicu gdje su sitnice presudile. Dečki iz nacionala, većinom ekipe Lila, su bili sretni i spretni i zabili su nam te, ajmo reći, kako se kaže, u malom nogometu na prevaru, iz prekida, na brzinu golove. Mi se nismo brzo, nismo se znali dobro postaviti u tim situacijama i na kraju su oni, šta drugo reći, nego zasluženo pobjedili. Danas ste vi zabili, možemo onda reći, na prevaru 2 gola iz kornera i slobodnog udarca. Da, moglo bi se reći tako isto. Mi smo danas, što su oni nama napravili danas, jučer, to smo mi ovima dečkima danas napravili. No dobro, mislim da smo bili bolji cijelu utakmicu, da smo kontrolirali igru, stvarali šanse i mogli čak i više završiti, no na kraju dobro osvojili smo to 3. mjesto. I sretni smo, bar sa tim, bar da neki pehar uzmemo. Dobro, ovo je uvertira u kutiju Šibica, najveći naš malo nogometni turnir, sigurno tamo nastupate s velikim ambicijama. Pa svaka ekipa ide tamo da prođe što dalje,
i mi se isto tako nadamo. Imamo sutra tešku utakmicu protiv momčadi Bubnja. Sad smo neki dan igrali s njima u Sesvetama i bilo je jako gusto i pobijedili smo 1-0, a sutra će biti sigurno puno teže nego što je bilo u Sesvetama. Za kraj, najava finala, Demi Jeans, Teatro Sokol, Kafe Bar Lila. Dobro se poznaju jedna i druga ekipa. To su dvije, po meni, među najboljih, sigurno nekoliko ekipa, dvije najbolje ekipe u gradu. Uz nas, bar tak mislim, i to će biti sigurno jako zanimljiva utakmica. I tu je malo mjesta i opet će presuditi, mislim, neka greška i mislim da je možda malo Lila u prednosti zbog iskustva, ali dečki su ih već pobjeđivali iz Demi Jeansa, tako da bit će sve u svemu jako dobra utakmica. Hvala ti Tomislave, čestitke još jedanput na trećem mjestu i dva gola, a cijeni gledatelji, ostanite uz nas, uskoro slijedi veliko finale, čuli smo Kafe Bar Lila, Demi Jeans, Teatro Sokol.